Trg Svetog Marka ili Markov trg središnji je trg na Zagrebačkom Gornjem gradu. Od kada je 1242. godine Bela IV. Stanovnicima Zagrebačkog Gradeca dodijelio Zlatnu bulu, status slobodnog kraljevskog grada, Trg Svetog Marka bio je ključno mjesto u njegovoj povijesti i svakodnevnom životu. U središtu trga ističe se župna crkva Svetog Marka, sagrađena sredinom 13. stoljeća, kao jedna od najstarijih građevina u Zagrebu. Prepoznatljiva je po raznobojnom zvoniku i krovu na kojem su grbovi grada Zagreba i grb trojedne kraljevine Hrvatske, Slavonije i Dalmacije. Već gotovo 1000 godina duga priča vezana je u staru jezgru današnjeg zagrebačkog Gornjeg grada. Zagreb je izrastao iz dva srednjovjekovna naselja koja su se stoljećima razvijala na dva susjedna brežuljka, razdvojena potokom Medveščak koji je s podnožja Medvednice tekao prema Savi. Kroz povijest glavno mjesto društvenog života stanovnika Gradeca bio je Markov trg. Tu su se nalazile gradska vijećnica i župna crkva, održavali godišnji i tjedni sajmovi te svakodnevna trgovina, obznanjivale su se i odluke gradskog magistrata. Okosnicu trga čini župna crkva Svetog Marka, zaštitnika grada Zagreba. Na prijelazu iz 14. u 15. stoljeće crkva je bila znatno povećana, a iz tog vremena ostao je južni portal sa stilskim karakteristikama kasne gotike, kao posebno umjetnički vrijedno djelo. Sastavljen je od likova svetaca i apostola, 11 kamenih i 4 drvene figure. Arhitektura portala je, kao i većina kipova, solidno očuvana, mada su vidljivi tragovi oštećenja kroz 6 stoljeća. Manje poznat od južnoga ulaza, u cjelini obnovljen prema izvornom izgledu i u pripadajućim materijalima je zapadni ulaz u crkvu. Krajem 19. stoljeća crkva je stekla današnji izgled. Radikalnom obnovom izvedenom po projektu arhitekata Friedricha von Schmidta i Hermana Bolea poprimila je obilježje neogotičkog stila. Za radove na zapadnom portalu zaslušan je akademski kipar Vladimir Herljević i pokojni kipar Nesto Orčić. Dijelovi Schmidtova portala dobili su okvir s visokim fiolama čije vrhove krase grifoni. Iznad portala nalazi se kip Svetog Marka, zaštitnika crkve. U 16., 17. i 18. stoljeću crkva je stradavala od požara i potresa, a krajem 19. stoljeća učinjeni su veći zahvati. Naredna obnova crkve trajala je od 1922. do Drugog svjetskog rata. Okupljeni su najveći hrvatski umjetnici, kipar Ivan Meštrović, slikar Jozo Kljaković i Ljubo Babić. Oni su svaki u svojoj struci doprinijeli uređenju unutrašnjosti crkve i dali joj današnji izgled. Crkva kao građevina, spomenike kulture i riznica sakralne umjetnosti. 1573. godine Matija Gubec, vođa velike bune hrvatskih seljaka, zarobljen je i doveden u Zagreb. Prema predaji koja potiče iz prve polovice 19. stoljeća, bio je okrunjen usijanom željeznom krunom i pogubljen na Markovu trgu. Kuća na uglu Markova trga, koja potiče iz 17. stoljeća, na ugaonom zidu ima isklesanu kamenu glavu. Nije poznato kada je nastala predaja o tome da kamena glava prikazuje lik Matije Gubca, ali je vrlo vjerojatno povezana s predajom o smaknuću Matije Gubca na Markovom trgu. Do sredine 19. stoljeća Markov trg je bio centar života nekadašnjeg Gradeca. Tu se odvijala trgovina, ali i brojna društvena zbivanja. Na blagdan Svetog Blaža pred župnikom Svetog Marka zakletvu su polagali novoizabrani gradski dužnosnici, a tu su prisegu davali i hrvatski banovi. Danas tu prisežu i predsjednici Republike Hrvatske. Obzirom da su i ključne institucije države smještene u zgradama uokolo trga, Trg Svetog Marka postao je sinonim političkog života u Hrvatskoj. Jednostavnost, ljepota i jedinstveni sklad čine Markov trg zaista posebnim. Impozantna crkva poput prave ljepotice priča svoju priču, a pročelja zgrada ukrašena i uređena brižno čuvaju svoja stoljetna zdanja. Današnja zgrada Hrvatskog sabora podignuta je 1910. godine za potrebe tadašnje kraljevske zemaljske vlade. U njoj su se odigrali mnogi važni događaji u hrvatskoj povijesti. S njezinog je balkona 1918. objavljeno odcjepljenje hrvatskih zemalja od Austro-Ugarske. Burna povijest Zagreba tako je utkana u kamen Markova trga.
Najstariji kameni grb grada sačuvan je iz 1499. godine na ploči koja se nalazila povrh ulaznih vratiju kapele Svetog Fabijana i Sebastijana, župne crkve Svetog Marka. Na grbu je prikazana utvrda s tri kule koja predstavlja naselje Gradec, dok otvorena vrata na utvrdi simboliziraju gostoljubivost građana.